we are spiritual beings who has experience in that physical body. Dragi svjetlosni radnici, dragi prijatelji, dragi ljudi, već više od 10 godina radim videa za razvoj svijesti. U ovim teškim vremenima za sve nas vrlo je bitno da budemo organizirani. Zato komentirajte, lajkajte, pretplatite se na ovaj kanal i dijelite ovaj video kako god možete. Gledajte ih više puta jer ova su videa za spas vaše duše i vašeg tijela. Ovo je naš zajednički kanal i naša zajednička borba, zato budimo zajedno jer zajedno smo jači. Nemojte to nikad zaboraviti. Hvala vam. Dragi prijatelji, dragi ljudi, vi znate da se ja družim sa puno ljudi koje vi ne znate da se ja družim. Ali se družim i čujem svašta. I često puta imam neke informacije koje normalno vi nemate i drugi nemaju. E ovaj puta imam priliku da čujemo najnovije vijesti iz transcendentalnog sa neba, o žene koja je vidovita, koja je imala vizije, ima povremeno vizije i mogu reći sve te vizije su uglavnom su se potvrdile. I ona jednostavno vidi šta se dešava sada u svemiru, kako će to sve skupa ići u kom smjeru. Velika mi je čast i zadovoljstvo da predstavim tu gospođu koja se neće predstaviti od toga što želi biti u anonimnosti, jako skromna, ali da predstavim njeno izlaganje, da čujete u stvari šta je ona imala, kako je imala viziju. Ajde, molim te, reci otprilike onako, šta si ti vidjela, šta se tebi prikazalo u viziji? Uglavnom se prikazalo budućnost. Kako se vodi bitka, prvo se zgušnjava i negativna i pozitivna energija. Mm-hmm. I nastaje rat. Kao u Mahabharati, otprilike. Tako je, kao u Mahabharati. Pobjeđuje svijet. Zašto? Zato što su se na kraju dogovorili da oni neće ove dirati glavne, naše glavne amoreptile i tako dalje. Tako je. Da se ne bi poredak u svemiru obrušio. Ali će poništiti sve koji su poslušnici na zemlji. Mm-hmm. I ljudi koji ostanu, koji su tu na zemlji, oni će ostati bez vodstva i ostat će bez glave, bez glave. I tu će biti krvi do guša. Veliki kaos. I veliki kaos. I bit će tretirani jedni drugi ubijanja. Oće se oni međusobno ubijati? Međusobno, jer oni više nemaju, nisu više, raspadaju se ti principi u njihovim glavama. Da. A drugo ne radu. Aha. A ovi koji radu, oni će dobiti pojačanje od svjetla i iće na drugu stranu. Jednostavno će se separirati.
Znači, podijeli se praktički zemlja u dva dijela, kao što je prije bilo govoreno. Tako je. I kaže kako su ljudi sada, većina ljudi su živi mrtvaci. To se vidi, da. Ništa nemaju svoje, sve je to samo program. Samo program. I kad se to raspadne, kaže, to će biti debakl. Da. Reci mi, kako si vidjela tu viziju? Si vidjela dosta jasnu viziju? Si vidjela, ali? Samo probor. Dobro, dobro. Ali reci ti meni jednu stvar, ti si meni nešto spominjala da ko tebi daje znanje ovdje i ko tebe vodi na zemlji? Ja sam pitala zašto ja, šta ja imam tu, da, kako meni to probija, zašto ja? Onda sam vidjela po džotišu da mene vodi kroz ovu inkarnaciju Ganeša. A Maha Durga daje mi znanje, uvid u tu borbu. Dobro, a ja sam ti dao ime Durga, tako? Je. Eto vidiš, onda se to poklopilo. A oblik Šive koji me vodi je Sahasrakša. Sahasrakša, da. To je hiljadu očiju. Šiva sa hiljadu očiju. Tako da se to poklopi. A kaže, zašto baš... Zašto baš tebe? Danas na 11.9. Jer to su brojevi koji su ove negativne sile koristu. A kaže, zato što se Durga ima veći uvid u to i ona se bori protiv toga. I ona to prikaže. Dobro, znamo da Durga, ona pobeđuje sve demone, tako. Znači, ona se ne prši nikoga, ona je na kraju svega uvijek pobednik. I kad je Durga tu, onda treba biti uz nju i ona će biti uz nas. Da li je bilo još nešto interesantno u viziji? Ti si imali prije neke vizije, tako, sjeća se sigurno. Zaboravila sam te vizije. To traje kratko i onda brišu. Dobro, kako dođe ta vizija? U meditaciji ili kako? Ne, prvo je ovaj program meditacije i onda poslije u odmaranju samo probije i samo šiba. I dođu slike, filmovi? Nema slike, samo su misli i samo je ono upečatljivo. Ne moš sumljati, ne moš ništa, jednostavno te toliko te prizemlji, a onda poslije počne drptati jer ne može ne voda fiziologija izdržati energiju. Evo tako, fantastično, baš hvala ti puno. Tako da imate malo smjenice što će se dešavati, kako će ići, jednostavno morate biti u meditaciji, u čišćenju svakodnevno. Jednostavno morate ustrajati na svom putu, u sebi, biti hrabri i ne dozvoliti da vas ove negativne sile i smjernice odvuku u krivom smjeru. Biće teško, nije lako, ali bit će puno teže onima koji sada slušaju, koji su poslušni i koji rade nama svoj ovo zlo. Jer to je nevjerojatno što oni rade, to je nevjerojatno koliko su isprogramirani. Ali nestaće i ovih sa lica zemlje u budućnosti, nestaće sve, i kamenja i ostaće samo svjetlo. I figure iz toga, ali u svjetlu. Figure? Figure ljudi, stabla, figure životinja, ali u svjetlu. Neće ništa biti kruta materija. Da. To je to kad ta neka nova budućnost.
koja će se odigrati, ali kad, ne znam. I sad ovako, koliko si rekla u razgovoru prije, ti bi to čak mogla i doživjeti, jel? Tako, tako mi je rečeno, da bi ja to mogla vidjeti. Vidjeti, jel? E, sad, da li je to mogla doživjeti u ovoj inkarnaciji ili na, sa strane kad se mada? Da. Pa dobro, ti imaš i dosta iskustva svijeta i svega toga i moguće da, ovaj, da ćeš doživjeti za svog života na zemlji. Ovo, je li bilo što se sjećaš možda još nekih detalja? To je to. Uglavnom, bit će to je to. Ti si vidjela da će biti velike bitke, veliko čišćenje, ali uglavnom međusobno. E, šta mene što interesira u svemu tome, dakle, ti si rekla da će tu biti međusobno praktički, međusobno ubijanje, uništavanje, ali ko će koga uništavati? One poslušnike i vladare država će poništiti svjetlosna energija, jer to će biti kao sječak nezuva. Oni su glavni i poništit će i ta energija. A ove doli neće poništiti svjetlosna energija, nego će se uništiti sami, jer će ostati bez glave. Da. Znači, u stvari ove vođe kao predsjednike i tako dalje, jel? I čak religiozne vođe, jel? Sve negativce će biti pobijeni na neki način. Ili kako ste rekla, poništeni. Poništeni, a neće biti to više u fiškom obliku. Skraćeni za glavu. A to mi je drago čuti. Evo dakle, znači, to je taj scenarij kompletno sada. Znači, još napod da ponavno, znači, vođe, zli vođe te koji su napravili sa ovaj kaos, a vođeni opet još zlim entitetima iznad sebe, ne vidim, jel? Oni će biti pokušeni od strane svijeta. Ti entiteti koji vode cijelu priču neće biti poništeni zbog njihova nekog dogovora galaktičkog, ko zna, kao svi su tamo fijaši, manje više tamo, jel? Isto kao što su i ovdje. I ovaj, a narod koji se priklonanima, koji ne misli svojom glavom, koji su roboti, koji su zombiji i koji su protiv nas, duhovnjaka, oni će se međusobno počistiti. Zbog toga što će ostati bez vodstva i ostati će bez glave i počet će izlaziti najgore energije iz njih. Biće veliko čišćenje, u stvari, koje neće moći ovaj podnijeti. I to je taj scenarij. Dobro, aj sam je lakše.